Sad kad ste spomenuli promet, promet se sustavno uništava i tu dijelom ima odgovornost i grad zajedno sa prometnim redarima. Dalmatinac ima 35, kreće 35 puta iz jedne točke u točku, iz točke A u točku B. Svaki put se može naplatiti 2000 kuna kazna za svaku stanicu, to vam je 70.000 kuna u uru vremena. A ne naplaćuju se kazne zbog toga što ne postoji u aplikaciji mogućnost da se izdaju te kazne. A po zakonu, to jest odredbi grada Splita, to se mora provoditi. Tako novaca ima, to ono što spominje, novaca ima, samo treba znati s njima upravljati, treba i znati storiti. Ima, istina je. Možemo zajedno pogledati odredbe grada i pročelnike koji su to rekli, tako da ima. I sve, i za Dalmatinac, i za sve, ima. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Šljuji. Odgovor na repliku, gospodin Blažević. Odgovor na repliku, molim vas, gospodine Prljević. Zahvaljujem na ovome voleju. Sad ćemo zakucati. Nas dvojica zajedno. U odgovoru na moje vijećničko pitanje, još jedan put ću ponoviti. Nitko nikad nema ništa protiv privatne inicijative ako se odvija po zakonu. Ništa drugo. Dakle, govorio sam o tom linijskom prijevozu. Odgovor na moje pitanje vijećničko imali smo u materijalima. Uredno su kolege iz službi odgovorili da sud odbacuje prijave zbog toga što oni po zakonu o cestovnom prijevozu misle da ovi imaju pravo stajati. A onda, kako to već ide kod nas, po drugom zakonu nemaju pravo stajati, jer to je Hrvatska, nije Švedska, malo prije smo rekli. A onda su ovdje ispred mene, potrudio sam se pa sam nabavio, grad Split će donijeti odluku kojima će odabrati tri stajališta, ali paralelno s jedne i s druge strane, na kojima će dozvoljavati linijskim prijevoznicima i drugima da staju, ukrcavaju, skrcavaju putnike, na ostalima ćemo ih kažnjavati. Dakle, nitko ništa nema protiv privatne inicijative, da pače. Ali, ljudi moji, platiš nešto 5, a igraš se za 50. A znate ko račun plaća? Ovi koji nas slušaju. A i mi, jesmo isto porezni obveznici. Znači, trebamo sebe štititi i trebamo tražiti da se pravila poštivaju. Ne poštivamo, mi smo ljudi takvi kakvi jesmo, ali nas treba nas posložiti. Hvala vam na ovoj replici. Zahvaljujem.